Ja prije svega čestitke na zasluženoj ovaj tituli, bila si najuspješnija U16 natjecateljica, dosta si turnira odradila, kako ti se učinila ova godina? Hvala vam, i godina mi je bila stvarno odlična, mogla je uvijek bolje, i da mi je za državnog U16, ali sve u svemu odlično. Jel misliš da ti ovo bila najbolja godina do sada, ili si još koju prije bolju? Pa nije, 2018 je bila najbolja, ali blize. Dobro, u svakom slučaju čestitke, bravo. Hvala.